Razmotrili smo isto tako i situaciju nakon izbora u Mađarskoj i Srbiji. Čestitam ovom prigodom premijeru Orbanu na objedovoj pobjedi i na četvrtom mandatu koji je dobio od mađarskih građana, kao i predsjedniku Srbije Vučiću i njegovoj stranci koja je dobila ponovno većinsku potporu da formira parlamentarnu većinu, a time i vladu. S tim u vezi posebno nam je drago da je prema svim dostupnim podacima, večeras ćemo to vjerujem vidjeti i službeno, u Narodnu skupštinu Srbije izabrani Tomislav Žigmanov u ime DSHV-a. To je velika i važna činjenica. On se ponovno vratio da bude zastupnik u Narodnoj skupštini, što je sigurno jako dobro za promoviranje i zaštitu hrvatskih interesa u najvišem predstavničkom tijelu Srbije. U tom pogledu dali smo mu snažnu potporu svo ovo vrijeme i njemu i Hrvatskom nacionalnom vijeću na čelu sa gospodinom Jasnom Vojnić i vjerujemo da ćemo zajednički raditi na unapređenju položaja Hrvata u Srbiji.